Dobrodošli u Zaba 90 sekundi. Sjećate li se one rečenice iz popularne dječje serije Oni su mali, zapravo su veliki, ali su ipak mali? Jedino što možemo reći je oni su mali i jednostavno sjajni. Oni su klinci s Ribnjaka i održali su veliki slavljenički koncert u Lisinskom. Oni su mali, no četvrtim je stoljeća već. Vodećim imenima naše glazbene scene bila je čast pjevati s klincima koji imaju pregršt hitova i 9 porina, a festivale i nagrade valjda više ne mogu ni nabrojati. Na slavljeničkom koncertu pjevala su i mnoga zvučna imena hrvatske glazbene scene, no bio je tamo i lik iz svačeg djetinjstva, Zabina Pčelica. Pčelica od srca daje podršku djeci već generacijama, veseli se njihovim uspjesima i uvijek je tamo gdje se s djecom nešto dobro događa. Kako onda ne bi bila na svečanom koncertu u Lisinskom? Pčelica je dočekivala goste koncerta i uživala s klincima u slavlju, a svatko tko je prošao pokraj pčelice sjetio se kako je dobro imati nešto svoje ušteđevine za koje kakve važne želje. Pčelica već generacijama djecu poučava štednji, korisnoj i vrijednoj navici. No mora se priznati da na koncertu klinaca s Ribnjaka nitko nije štedio glas. A pčelica? Toga dana ni ona nije štedjela, ni na veselju, ni na srdačnom pljesku. Do idućeg susreta u Zaba 90 sekundi.